Najnovije pojačanje nogometnog kluba Rijeke, Josip Radošević. Josipe, prije svega dobrodošlica na Kvarneru, dobrodošlica u Rijeku. Vaše prve impresije po dolasku, kako ste doživjeli ovo predstavljanje odmah na početku? Hvala na lijepim željama. Došao sam u klub koji ima jasne ambicije, koji ima jasna očekivanja, s jednim trenerom koji voli raditi, koji voli raditi s mladim igračima, tako da ne vidim, jednostavno imaju jasna očekivanja, tu sam došao napredovat, došao sam se dokazat, došao sam se pokazat, došao sam jednostavno dati svoj 100% na terenu gdje je najbitnije, tako da jednostavno vidim, moja prva želja je bila da budem tu, htio sam izraziti odmah želju i jednostavno na nama je sada na mladima, na starijima, jednostavno skupa sa čitavim klubom, da jednostavno pokažemo i da se jednostavno izborimo zato što smo tu dovedeni. Josip, pojasni nam malo situaciju. Vi ste jako mlade otišli iz HNL-a, Napoli, skupili ste vjerojatno dosta iskustva, iako niste toliko zadovoljni s minutažom. Ovo mi je kao nekakva nova prilika, je li tako? Pa sigurno, došao sam dole ima 2 godine. Insistirao sam na tome dolasku. Nije mi tjednog dana bilo krivo što sam došao, ali jednostavno sam trija dobiti više minutaže. Na početku je bilo nešto, koje sam očekivao nešto više, ali to krenulo u drugom smjeru. Znam da sam čitavno vrijeme bio profesionalac, da sam jednostavno davao 100% svojih mogućnosti i jednostavno sad sam izabrao Rijeku i se želim opet dokazati, pokazati s klubom koji ima jasno očekivanja u Europskoj ligi, u HNL-u. Tako da jednostavno sve će se pokazati na terenu. Osjetim iz vas da jedva čekate počet s treninzima i s upoznavanjem ekipe. Ili znate neke igrače i sadašnje momče Dijenke Rijeke, jeste li s njima bili na akcijama, reprezentacija mladih? Pa sigurno, poznam dosta momaka, poznam dosta i Hajdukovaca, jer sam bio igrao prije s njima, poznam dosta i ostalih momaka iz Slavonije, tako naravno iz reprezentacije. Tako da jednostavno čim tako ekipa poveza, mislim da neće biti nikakvog problema. Jednostavno puno je lakše i raditi sve kao ekipa na mjestu, kao je sve u Štimungu. Josip, još jednom hvala puno na razgovoru i želim vam puno sreće i puno dobrih igara u NK Rijeci. Hvala i vama i pozdravam svim navijačima Rijeke.